Gospodin Lasić, ja vas molim, kao voditelja javnog okupljanja, privodite mi Polomiš mi ruku, čovječe! Ruka mi je slomljena! Gospodo novinar, ne možete napadati, tako? Ne napada vas, gospodin, samo... Napadate, gospodine! Policijski kordon, ne možete probijati. Gospodine! Daj! Gledaj šta mi radi, dečki! Pa gledaj šta mi radi! Gospodine novinar, ne možete se tako ponašati! Svi snimajte! Koji su ga vrata? Prijatelju, to radi! Novinar, gospodine. Gospodine, ja sam poslac. Ulazite u kordon. Neka svijet! Dečki, lovi su ti! Novinar, ne možemo tako maltretirati. Neka vas nemate pravi. Vi nas pričavate. Ima snimljen udarac policajca na novinara. Ima snimljen. Gospodine Lasić, nemojte pružati otpor. Ne možete. Koji vam otpor pružam, čovječe? Daj vam! Ja vama ne pružam otpor, samo radim svoj posao. Radim svoj posao, gospodine. Radim svoj posao. Mi radimo svoj. Radim svoj posao. Ovo je neviđeno. Ajde, dođi sa svojim grupom ovdje. Ajde, odmah. Ajde, novinar, gotovo, evo odmahti. Čekaj. Daj malo da Marga snimim. Ajde. Dobro, znam, mi smo gledali. Da. Znam sve, mi smo gledali do skora s prozora, sve je to okej, da logistika. Ništa, Filipe, mi ostajemo ovdje. Bio je gospodin Šeparović, on sad vani daje izjave, ništa, mi ostajemo unutra. 10 dana, 10, šta, druge nema. Pa valjda će neko se... Aha, da. Aha, to su te optužili, da se njima 50 pruži otpor. Dobro. Filipe, Bog, pozdrav, Bog. Nije mu slomljena noga, nek izgleda da mu je najvjerojatnije rame iščašeno kako on osjeća. I što su ga istukli? Što su ga? Godine u jutarnjeg satena od strane dva interventna policajca prema meni došlo je do upotrebe fizičke snage. Tom prilikom htjeli su me izvući iz vozila, a kada su primijetili da ih snima novinar sa kamerom, odustali su. Nakon toga su me odveli u Metačku ulicu gdje nije bilo kamera, tamo me udarili u glavu, namjerno mi oštetili moje privatno vozilo, priveli me u policijsku postaju, lišili slobode, nad menom je bila izvršena kriminalistička obrada. Tražio sam i da se taj policajac koji me udario u glavu da se alkotestira jer je bio pod vidnim utjecajem alkohola, no međutim policija to nije htjela obaviti. To jest gospodin Potkonjak koji je vršio obradu. Za sada smo još u Kapelici i naš je uvjet, razmislit ćemo o odlasku iz Kapelice, ali Filip Lacić mora doći ovdje. Mora mu se omogućiti da dođe ovdje u Kapelicu po odlasku iz bolnice. Nema daleko. Tu sam. Neće ništa. Imamo za vas jednu obavijest. Ukoliko želite izaći van i otići kući, odnosno otići bilo kuda želite, možete ovog trenutka, nećete biti lišeni slobode. Dakle, neće biti uhićivanja. Naknadno možete prijaviti novo javno okupljanje na mjesto koje je predviđeno za javno okupljanje. Dakle, odustaje se od uhićenja, možete biti slobodni otići kući, odnosno kuda god želite. Hvala lijepo na obavijesti. Ja vas molim da to razmotrite pa se čujemo. Hvala lijepo. Gospodine, može pitanje, da li to znači da će Filip Lacić biti pušten isto tako na slobodu nakon puštanja iz bolnice? Ko je? Ko je? Zagreb policija i MUP. Hvala. Može. Naš je odgovor sljedeći. Ako se našem predsjedniku Filipu Laciću omogući nakon oporavka u bolnici da dođe ovdje gore kod nas u Kapelicu, da nas se vrati na posao po onom popisu koji smo predali u vladu i da se povuku sve prijave koje su napisane protiv nas, mi ćemo napustiti Kapelicu. Vidimo se.
Ja bih vas molio da vi službi sigurnosti prenesete, ljudi nemaju gdje strah, neka im se donese gdje da vrše nuždu. Ima vas dosta, gdje se to javi, da se to ne radi ovdje.